I evo nas u Brawl Stars Power League. Meč možemo nazvati je Real vs. Barca, ovisi ko koga naravno voli. Galaxy Nubov igra se u 16, dodali smo Niti. Nita može nas proći naprijed, imaš ti to Nita. Ima naravno i Medvjeda, to je odmah 4 na 3 kad imate Medvjeda, imate igrača više, palit ćemo neki sprej. Mortis tamo brani. Idemo 1 na 1. Uspio lopti za mene prošvercat, lijep pokušaj, lijep pokušaj. Idemo na Skvika. Skvika smo eliminirali, idemo na, idemo i na 8-bita. Nema čekanja i na Mortisa. Da li mogu, da vidimo gdje gura loptu moj tim, imate vi to. Medvjed je tu, upada li ovo gol i nema gola, ne znam šta se dogodilo, nisam gledao. Treba uvijek hvala naravno na podršci, na serijalu, na lajkovima, komentarima i svemu ostalome. 8-bit je riješen, on je stvar prošlosti. A isto vrijedi naravno i za Mortisa. Možemo i ovo pokidati ispred. I idemo riješiti iz Skvika. Jer to radi El Primo. Sprazan gol i to zabijamo. Želim samo reći da je MVP Primo jer smo eliminirali gotovo cijeli tim. Eliminirali smo skoro cijeli tim prednosom. Mortisa bacam iza leđa, nema šansa da mu dam da dođe pred loptu, to jest pred gol. Ok, ovdje je bilo blizu. Mini ples. Skvik će pokušati izdominirati. Mortis dolazi s koje strane, pitamo se. Čekat će najvjerojatnije tim, idem ja po loptu. Ne čekam ja ovdje nikoga, idem ja po loptu sebi. Naravno, pokušat ćemo njih eliminirati, ako napunimo super na vrijeme. I imamo i to. Sada Nita ide po loptu, Nita ves 8-bit, pa mislim Nita je puno brži brawler, možeš ti to završiti za 2-0 i za konačnu pobjedu. Nije uspjelo, nema veze, sjedno ćeš do pljesak, dobro igraš. Sviđa mi se ovaj tim, imamo mi to, imamo mi to, Nita je ovdje, 8-bit izlazi, 8-bit ima visok DPS. Ali ne toliki DPS da dostavi Galaxy Nuba. Evo nas, 1-1, idemo dalje. Poteškoće prilikom snimanja nam nisu dale da vidimo prvi game. Ali onaj najbitniji game je ovaj game. 1-1. U vinovima sada moramo dobiti. Ekipa je tu, svi su spremni. Idemo plesati. Možemo li neki pljesak, evo ga. Doslovno se zezamo. Usporili su nas, ali 8-bit i kad se zezam ne može mi ništa. Sad Mortis pokušava tamo sam. Pali smo pod gadget Skvika. Hoće li me još jednom probati usporiti? Neće. Mortis proba sam i nije bilo loš pokušaj. Nije bilo loš pokušaj, skačemo na Skvika. Dok se to aktivira, Skvik će biti riješen. Evo ih, imamo tu Navi navijač. Mi smo Zeta navijač, smatram njih najboljim timom. Možda nisu najbolji ove godine jer promijenili su naravno sastav. Teško da će više osvojiti svjetsko prvenstvo, ali gledaj, osvojili su ga dva put zaredom i dva njihova tima su čak bilo u finalu. To je i više nego dobro. Trickshot, da vidimo možemo li u stativa, ali unijeće Milox. Bravo. Još jedan spin to win Galaxy Nuba. Moram ja kupiti onaj Zeta pin da se ovako mogu hvaliti. Mislim da je tamo Jesse. Pokušavam doći do Nite. Nita neće se probiti, ali možda bi. Ma ide Galaxy. Galaxy Nub ide sam. Idemo na 8-bit. 8-bit je prespor. Bi ovdje trickshot. Kako je dobar bi trickshot. Kako je bio dobar trickshot. Eto, uspjeli smo. Ako vam se svidjela epizoda, loop like, bas, komentar, šam, marit, subscribe button ako još niste. A mi se vrijeme ići put. Auf, vidjer se.